Nastavak iskopa za stadion. Danas imamo starog bageristu, neoženjenog. Dva Dongfenga naših mještana. I evo, ostalo je još jedna trećina terena da se spustimo još jedan metar dole i trebali bi dobiti potrebnu širinu. Ovdje imamo probleme, ko ima pikamer, bujrum. Znači kako to izgleda. Uživo je to malo drugačije.